Poštovani pratioci, danas ćemo vam predstaviti neke napuštane objekte u ovom mjestu. Tužno jeste, 32 godine posle ljudi ovi domovi žale za svojim domaćinima, za neproživjelim životom ovdje. Ali što je tu je. Malo ćemo uvidjeti u ovaj objekat kako bi se osjetili kako je to nekad bilo, a kako je sad. Možda neko prepozna ovo mjesto, možda domaćin ovoga mjesta, pa i njemu dobro dođe da malo kroz moj objektiv obiđe svoje imanje. Život koji je stao. Nekada su radosne devojčice, lijepe ove sličice. Ako su sada negdje i ako vide, mogu to prepoznati. A ovaj pogled svakako ne mogu zaboraviti, jer su svako jutro gledali uda. Zaista lijep, fenomenalan pogled. Ali sa ovog mjesta nema života. Sve je tužno bez ljudi, priroda guta svoje. Ali šta mi možemo? Polin. Ovdje nema puno zanimljivo nešto. Ali nisu uspjeli sve da odnesu. Nemamo kome pozvoniti, jer nema domaćina. Žao.
lijep pristup bio. Kuća dobra. Ali bez ljudi ništa nije značajno.